Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan i čestit rođendan želimo jednom Josipu Krivačiću iz Bukovlja. To vam je, dragi moji, u Karlovačkoj županiji. Evo ga, dragi slavljeniće Josipe, sve najbolje za tvoj rođendanski dan, da te radost i sreća prati i da ti se naravno dobro dobrim vrati. Prijatelj Slaven uz mene isto čestita, izvoli. Ja se pridružujem Slaven iz Delnice Josipu Krivačiću iz Bukovlja, Karlovačka županija, sretan rođendan iz Delnica. Tako je, bravo. A sada iz naše redakcije one rođendanske poruke što upućujemo svim slavljenicima. A glase ovako. Tvoj je rođendan, najljepši dan, lica se rumena smiješe, mjesec sa zvijezdama pleše i čitavi svijet u veselju, šapuće srcu, zaželi želju. Evo ga, dragi slavljeniće, lijepo proslavi rođendan, neka bude, dragi Josipe, lijepo, zabavno, kreativno, opušteno, edukativno, čarobno, neka sve blista, evo, sve čarobne riječi smo ti uputili, i kreativno, i čarobno, i radosno, i veselo, uživaj u rođendanskom danu, i još ćemo ti nadodati i ovo, neka te pogodi sve što je dobro, a promaši sve što je loše, neka ti život bude kao najljepši san za tvoj rođendan, Slavene. Eto ga. Uživaj, dragi slavljeniće. Lijepe ti pozdrave šaljemo u tvoj kraj, u tvoj zavičaj iz našeg zelenog srca Hrvatske, Gorskoga Kotara. Uživaj i sretno.